Hvala vam na razumijevanju. I dao bi punu podršku u rukovodstvu koji vodi ovaj skup i nas koji predstavlja prema federaciji, odnosno Bosni i Hercegovini. Ovo što se radi, što je do sada, ja bih samo postavio pitanje za pojednicima ovdje sada jedno pitanje. Da oni iziđu tamo, di je taj spisak, di je taj spisak koji su oni imali kao za pojednici, su morali imati spisak koji je njemu na terenu. I što su potpisali? To su morali imati vi za pojednici, je li tako? Samo. Je li tako? I da iziđu, molim sam, i da iziđu, da li su oni, molim vas, da li su oni uznali? Ja ću vam odrediti način za postrojbe koji sad zapovijedam. To su spiskovi napravili 96. godine da mi ne bi sad govorili, ajmo ih praviti. A vi te spiskove provjerite pa vidite. Morate vi gospodine zabijeni, sve možete. Samo neću ljudi. Znači ja ću vam dostaviti opskog stožera, malo prije kada je gospodin koji je broj, a najprije bi opski stožer, prija brigadi. Znači opskog stožera će dobiti treću bojnu pripadnike, koliko je mjeseci, ko pravija i ime oca. Znači za svaku. I dobit ćete druga bojna, 93. koja u njoj bija, za svakog čovjeka. I sa tri pečeta. Znači, komplet postrojba. I onda vi, da ne bi pravili komplet spiska, vi vidite da li neko tu nije bio i vi razgovarali. A to je 96. rađeno drago. I to je u rukopisu, to nije u kompjuteru nikad. Ali to je trebalo ime oca i selo. Gledajte, znači to postoji ured, a ja kao potpisnik toga za dvije postrojbe sad, potpisnik isto na to, pa ću ja vam koji ste predstavnici udruge, jer to da samo ćete malo da papira da ne bi mene neko jebio, evo, i to ću vam donijeti, evo nemoj sad sutra subote ići u pčela, znači dok ćete to u ponedjeljak utra za dvije postrojbe koje sad nekad i sad ima. A onda vi poredite. I druga stvar, evo reći sad, nikad nisam bio pozvan, da možda ti malo sad u govoru da ne bi se odazvao. Frano Kola koji ovdje nije bio, rekao mi da će biti pozvan na inicijativni odbor osnivanja vaše udruge. Nisam bio pozvan. I stvar mi je drago što sam pozvan, još ćeš danas. Jer tako, sva je sam rekao da će doći. I ne bi ni tu. A i treća stvar. Isto tako, mora me svaki prozvat na tom spisku ko nađe nekoga ko me sada potpisa, a nije bio. I ima ovdje ljudi koji sada potpisao. Ali nađe mi onoga koji nije šamatera, ja da mu ne lepo se potpisa. A zato ću vam dati ovo na uvid i imati da kopirajte, ja moram imati sve. Je li ovo pošteno? Ovakav dijalog, mi maštamo ovakvom dijalogu. Svaka vam čast. Samo još jedno, molim vas, samo još jedno onaj kratko pitanje. Da li ste vi i još, da li ste vi kao zapovjednici stojite uz ovi zaboravljeni skupi? Pa gledaj, ja prvo ne bi došao da li stojim. Drugo, Frano Kolak, pitajte ga, možete ga naći. Mi je rekao da ću ti pozvan kad se osniva. Treba reći da platori. Svima sve vas skupa pozdravljam. Pozdravljam radno predsjedništvo, pozdravljam tajnika gospodina Hrstića. Stojim sa ovim i potpisujem sve što je malo prije rečeno, samo ću ja to malo šire. Prije svega, zahvaljujem se na pozivu. I ja sam prvi put pozvan, malo smiješno, nakon toliko godina. Ali evo ja koristim ovu prigodu, ja vam čestitam na udruzi što ste utemeljili. Kad sve druge ove postaje, što gospodin jel Vlado kaže koje se tretiraju kao temeljne, pa da budete i vi temeljna. Druga stvar, evo ja ovdje za sve, ama baš za sve.
stoji svako pitanje, što je pitanje apsolutno borbenog sektora. Da se predstavi gospodinu, ja sam jedan od ratnih zapovjednika, pa vam mogu decidno detalje sve govoriti o ovoj točci, što ne dvoji da ćete uspjeti na ovome svemu, ovoj rezoluciji i pod broj 1, pod broj 1, ovu nenadoknadu već dodatak, da ćete u tome sigurno uspjeti. Samo velike političare došli za vrat. Od njih sve proizilazi, a mali potenciraju. Druga točka, registar. Dobro ste rekli, svrha se to ne radi. To se radi iz matičnih postrojba. Pa ću sad, ovo što sam već započeo, jedan od tih zapovjednika, što je Prskalo spomenio, to se zovu PP1 obrasci, koji su rađeni potkraj 96. godine. Znači, tri preustroja su, odnosno prvi ustroj, kao i svi ovim općinskim organizacijama, bio je općinski stožer, 92. 93. 4. brigada HVO-a, do 7. mjeseca koju su učinili tri općine. Grude, Ljubuški i Čitluk. Kasniji ustroj unutar tih općina, odnosno iz jedne brigade, prave se tri, naša se naziva brigada Stjepana Radića, nije više četvrta. Čitluška brigada, da mislim da se zvala Knez Domogovit. Knez Branimir. A Grude, Vitez Rafael Lova. Početkom prvog mjeseca radi se treći preustroj u domobransku pješačku pukovniju. Gospodin je spomenuo, prvi njezin zapovjednik bio je bojnik Stjepan Ižić iz 4. gardijske brigade HV-a. I ostaje tako sve do 21.96. godine, mada je u federaciji priznat datum završetka, zvanični datum završetka rata, 23.12.95. a početak se priznaje sa 18.9.91. godine. Već spomenuto, evo ja sam dotakao to ovo bitno o čemu vi govorite, smiješno bi bilo da neko sad tvrdi nekom ovome, kad tu ima najrelevantnija i najistinitija dokumentacija koja zove PP1 obrasci, koji su radili to u vrijeme stožera, brigade, pukovnije. Svi zapovjednici bojni, 92. tako 93. pukovnije 94. i 5. Zajedno znači sa zapovjednicima satnija. Tri potpisa u nizu, zapovjednik prve, druge, treće, zapovjednik bojne, zapovjednik pukovnije. Gospodo, što se tiče ratnog učešća u ovim postrojbama, to nije samo da je stvar Ljubuške općine, to je radilo čitavo zborno područje Mostar, znači od Konjica do Ravnog, Posušja, Gruda, Širokog i svih ovih, znači, postrojbe koje su tada potpadale pod zborno područje Mostar. Tada, što smo mi radili, što se vodilo u ovim navedenim postrojbama, to je apsolutno sve borbeni sektor. A ne borbeni sektor je civilne zaštite i ne znam ja koji zaštitni vodovi. Ali postrojba vojna, postrojba koja je organizirana, imala svoj ustroj, svoje zapovjednike, dočasnike i časnike i vojnike, to je ustroj i to je sve borbeni sektor. Evo gospodin Tošo, ima bilo ko pitanje i reći ću ovo, da sam potpisnik bio kao ratni zapovjednik bojne i bio sam u miru 5 godina zapovjednik pukovnije dok se gasile sve pukovnije u HVO i gardijske sve brigade, sve 4 i pretvorene u jednu. Evo što, po pitanju ovoga svega i mi smo to vrlo fino, ja imam isto tako što je Prskalo rekao, svako vojnika. Nije da je to paušalno rađeno, da je to paušalno rađeno, vodija ga neko. Nije ga vodija. O je vođen na popisu, ali ga je s ovo radilo, nema ga, bio u Zagrebu, neđe on bio u Njemačkoj, ista je stvar. Zbirno, koliko je prve mjeseci? Nula. Nula. Mjesec, 5, 10, sve. Niko nije zakinut dana, moga je samo na ono učešće biti nagrađen sa 10%.
Ali Boga mi, oni koji nije bio, nije prisutan postrojbi, ne po uredu obrane, koji ga mobilizira, eto vam, njih savršeno ne zanima gdje je taj vojnik ili ti vojnici. Mi smo tek 95. polovicu uspili vratiti u uredu za obranu 500 ljudi koji se nikad nisu odazvali. Ured je uradio svoje, dalje i tijek. I mi te obrasce smo predali ured obranama, svi smo mi ostali zapovjednici koji su potpisnici. Jesu sigurno zapovjednici, vojni zapovjednik, kako nije. Ja imam to uopće. Možda ga ne bi ima, treba ima pravo, ali on će zbog sebe. Zbog svih koje god sa mnom, ko se ja bio zapovjednik, vojni, kako doće, koliko je dana na svakom terenu sve ove godine bio. I mi to imamo. A kasnije, šta je se radilo? A imali su na osnovu čega raditi, jer smo mi na zapisnik to predali u uredu obrane, tada je bio gospodin Vencel Tomas načelnik ureda. Jedan primjer je išao upravo za obranu, u grude. Kasnije, pošto sam bio u sustavu do 2008. pa znam da je to naslijedilo i federalno ministarstvo, dio personala pri ministarstvu obrane koje je bilo do 2008. taj odjel, dio odjela personala koji je bio na Helidrom Mostaru. Sva dokumentacija postoji, ne treba se zamarati. Kad bi svak sada pravio spiskove, vjerujte, bez obzira koliko ste oštri, ja razumijem, ja se i dan danas oštak, vidim ovdje ljudi kojima se ja izravno bio zapovjednik, čitavi rad. Znaju i moj stav i kako sam bio i prema ko je vojnik, a ko nije. Bog, ja sam nešto. Bože. Kako je onda došlo do ovoga? Evo ga sad, kako je do ovoga došlo? Lijepo se spomenuli. Gospodin je vladao ovako, ovako to fino nave, ja sam se našao tu u svemu jer sam bio u tijeku. Ovo na dodavanje, kaže odlazi u mirovinu. Koliko mu napišeš godinu, dvije, tri, a to su uredi radili naša, mi nismo mogli, mi smo dali sve svoje dali. Znači, ja sam rekao lipo. Znači, puta dva. A nije glasilo na tim potvrdama u koju svrhu se samo može koristiti. Već je ostane manera da se može sve živo iskoristiti hrvatska mirovina. Pa na koncu i zapovjedna. Neko je spominjao zapovjedne, jes vladu. Evo me ovdje pripali. Potpisivao sam invalidine i kao zapovjednik bojne i pukovnije. Ali nisam kreator tisuće i ne znam koliko. Nikada nisam potpisao ni jednu zapovjednu. Nisam izmislio nikad nikome dužnosti. Ni u ratu. Ono što bi rekli vodika. Neka iko u ovoj općini prozove ako sam bilo kakvu uslugu učinio za jednu maru. Neka me prozove. Da bilo što ono što se tiče borbenog sektora, odnosno rata, što se moglo tada tražiti. Evo. Rok mi se da na svima, jedan nek dođe ovdje nek izađe za palice kod spomenika onda bez ima. Evo sad pitajte, još ako imate nešto. Ja sam i u radu staja ako pred ljudima, mi se govorio ja samo ovaj četiri i tamo ovaj palice. Nije da se svi boli ako su ti. Pa oni koji me znaju, znaju. I nismo svi zapovjednici isti. Nismo. I ne znam. Oni, pa kad govorim istinu da je govorim jer je čuje i Bog da. Evo ima još pitanje. Evo ja vam se zahvalio našemu gostu, a svo vrijeme ja i Drago imam ovakav stav. Znači, ko ima šta reći, gleda vas u oči u ratu i u miru. Znači, ubijte čovjeka koji je kriv, ali ako ovako govori, znači čovjek se ne boji, kao i mi. Šta god vas interesira pitanje. Dokažite, ali nemojte neprovjerno govoriti u radi ovaj. Čovjek je svjestan, znači, da su uredi obrane rađene mešetari. To je jasno. Na to zapovjednici i on nisu bolica. Ja nisam u to htio ulaziti, ali znam ja pouzdano da je tako rađeno. Babe i didovi su dobijali potvrde o učešću u ratu. Pokazati mogu svima šta piše da ti učesti i potrebi HV-a od do, a što kaže zapovjednik, korištene su razne svrhe. To je tako. I samo da završim, ponavljam i podvlačim. Mi smo dali registar branitelja drugom polovicom 96. Ne samo Njuš, i sve opće da sam rekao na zbornom području, pretpostavljam da je komplet, kao komponenta to odradila.
Zahvaljujem na strpljenju što sam prišao, ovo sam malo bučan. Zahvaljujem gospodinu što sam bio pozvan. Kad god pozovete doći, uvijek odgovorim na pitanje. Ako znam, neću izmišljati. Hvala vas svima. Vidim ja, bojim se da pojedinica, ali nas tu kako vidim samo nas trojica. Oni se boje sraj. Ne, ne, ne. Ja sam moralnu obvezu javiti na ovaj drugi mikrofonom, s tim što sam presti povjerenstvo branitelja. Mislim da sam razgovarao sa Dragom, pa je uvijek ponavljata, isto mogu reći da sam prvi put pozvan. I na nisam bio na Saboru, ni ništa da nije bilo apsolutno nevažno. Danas sam bio pozvan, imao sam sat na drugi sam mjesnom zajednicom, od sve došao sam ovdje. Da ne bi ja ponavljao sad što je govorio gospodin Prsko rješava, mislim da su mi u tome svi istije. Mislim da imate grešku veliku, što niste pozvali još puno ljudi ovdje. Vi ste ovdje mogli pozvati trenutno ljuško u roku 150 mjeseca do pojedinika. Pa da vidimo ko će vas gledati na ovaj vaš punkt. Mislim, trebali ste biti pozvati, pa vidjeti vidjeti u sam neko zove. Bez ove što lažni, ne lažni, imaju tamo pijer koje da pojedi vojana, treba se vidjeti pozvati, pa da vidjeti u tako vam društvu. Ne volim da se skupa uvijek stavljaju svi zapovjednici su ovakvi i zapovjednici su ovakvi. Mi smo tu živi ljudi, isto ja poznam duplovno. Tako je, braj. Reforma sam godinama, nemam puno ovdje ljudi koji sa mnom bili. Veljačana, Grabljana, Šipočana, puno ih znam. Isto smo krali, još ja uvijek to govorim, svi smo mi obiteljski većinom ljudi, imamo ženu, imamo djecu, živimo tu. Kako su dobili mirovine? Ne treba, ne imate žao. Vjerujte mi, ne imate žao. Nisam nikad bio rekao, može vam potvrditi puno ljudi, s kim će nam pola, dajte ljudima da imaju. Ne volim samo da stave uvijek zapovjednici u jedan koš. Svi zapovjednici da su u jednom košu. Ja se par puta javio na zatvore naših pripadnika vojnije. Pa odmah se na portalu, mada vjerujte ne čitam na portalu, ti pišem ti čitam. Ne volim to onaj. Odmah se javio šta se zavlja za njega, moj uro, šta se zavlja za njega, on je on, on je on, znači to je meni je to moralno obraz, ako za priliku da se dokaže da je čovjek kriv, ja se moram za njega javiti u tom povjerenstvu. Što se tiče vaše nagrade, ono je godine vi trebali dobivati koji mi si ostali. Uvijek, ako prosto da prekida da ja ne mogu na koju istinu govorim. Mi smo dobili rješenje, bilo nikad na iste dali, uro nas nikad nisi pozvana na povjerenstvo. Činjenica, o činjenicama govorim. Imamo rješenje od prošle godine 28.2. Sad je peti mjesec, godina i nešto dana. Koje rješenje? Marke, nismo dobro. Uro, ja sam tebe zva, moraš li ti to riješiti, ti kažeš, morate to dati načelnik. Načelnik meni kaže, neku uro donese odluku, ja ću odmah da. Vozali ste na Komaru u Mevu. To je činjenica. Ja sam taj, moram se javljati. Znači, vidite, prošlo godinu, nisam ja u povjerenstvu sam, tu je 7 ljudi, vi znate koji 7 ljudi ljudi. Sve mi znamo šta ste vi. Ne, onda svi ljudi. Znači, od nove godine se traga uvršteni u isplatu na utopu. Gdje to dobiva li, tako niste vi, nije niko, nije varko. Još jedan apel na sve vas, nemojte misliti da vas mi ne stojimo. Ja sam bio izbrednik voda, pa sad je, pa sam došao do prijeka bolje, tako smo i na sva koji sam bio. Rekao da vas većinu znam. A ja ostao bunkeru. Apsolutno nemate spone što tiče nas da vas mi ne stojimo. Ali rekao sam, mi smo dovoljeli onda nas troje ljudi, meni vrat se pozvan, da nisam brzo, ja brzo sam je rodio. Evo nisam čuli jedan drugim treći. Da se dođe u vode, da sam došao, da sam bio sam i to došao. Znači ne lažao. Sam trebali pozvat, imate li koga pozvat, ko je šarao, ko je pisao zapravo jedne mirovine, mi to mogli, nismo kao prvo, nismo mali, nismo to bili. E isto tako te invalidnine, ali su pisane, naravno i ja sam invalidnina. Svi smo živi ljudi ovdje,
što je rekao Raković. Kažete ime, ako već spominjete Zapovjednika. Prviću napisao se čovjek koji nije bio tu. Raković napisao čovjek koji nije bio tu. Nemojte nas više samo stavljati u Zapovjednike, ovakvi su načini. Ima Zapovjednika dobri, ima Zapovjednika loši. Mislim da to bio jasno. Ja vas je uvijek pozdravljam i stojim vam i na usluzu vam do danas. Evo i ja ću vas sve pozdraviti i zahvalit ću se zapovjednicima što su došli, ali od onog spiska od 120 koliko ima Ljubuška Bojna, ja se smatra, nisam zvao sve, nego sam pozvao koji su bili zapovjednici, ajmo reći meni, Lepicu, Šabu i Uju. I pozvao se još Čanu Primorca koji je rekao, doći ovaj bija komandir kompletne kolije, rekao je da će doći, što nije došao, ja ne znam. A pozvat ćemo mi sve preko radija i interneta da nas se priključe 19. Pa ako budu, a ovima hvala i... Pozivamo vas 19. Hvala.